Kovačić, ispričavam se, predsjednik Hrvatskog paraolimpijskog odbora i gospodin Darko Matić, glasnogovornik paraolimpijskog odbora. Dobro vam večer i dobro mi došli. Dobro večer. Evo ja ću pokazati, zamolila bi svog snimatelja da posnimi, dakle Hrvatski športski savez invalida, da malo naši gledatelji vide. Recite nam, malo toga se zna o vama, pa da krenemo o samom, dakle, paraolimpijskom odboru, par riječi, da se predstavite našim gledateljima. Hrvatski paraolimpijski odbor je krovna organizacija za sport osoba s invaliditetom u Republici Hrvatskoj. Zapravo prerastao je iz Hrvatskog športskog saveza invalida na skupštini prošle godine. Hrvatski športski savez invalida sukladno zakonu o sportu postao je Hrvatski paraolimpijski odbor i u ovom trenutku mi imamo preko 10.000 članova, dakle ljudi koji se aktivno bave sportom ili sportskim aktivnostima u Hrvatskoj. Organizirani... I već govoriti na moje sljedeće pitanje. Pa kako to? Ja sam htjela pitati koliko imate članova. Evo, zanima me, recite mi koji su ciljevi i zadaci samog paraolimpijskog odbora? Naša osnovna misija je promocija zdravlja, ljudskih prava i mogućnosti osoba s invaliditetom kroz sport. I u tom smislu imamo dosta široko polje djelovanja. Vezano je uz naš osnovni zadatak uključivanje što većeg broja osoba s invaliditetom u sport. Jer je to nešto što je sport kao sport je vrlo značajan za sve ljude, a posebno za osobe s invaliditetom. Jer na taj način jačaju i svoje samopouzdanje i svoje fizičke sposobnosti i sve ostalo i na kraju i sve radne sposobnosti što pridonosi ukupnom fizičkom potencijalu, ukupnom bogatstvu jedne nacije. Dakle, nisu više na trošak društva, nego onaj dio društva koji ih privređuje i zaslužuje. Mi u svom djelovanju, osnova djelovanja su nam razvojni programi, dakle uključivanje mladih sportaša, uključivanje u nove sportove i jasno na krovu je jedan paraolimpijski program, odnosno sudjelovanje na vrhunskim međunarodnim natjecanjima. Dakle, mi imamo cijelu paletu državnih prvenstava u paraolimpijskim sportovima i neparaolimpijskim sportovima, a oni najbolji idu na međunarodna natjecanja i postižu tamo prošle godine i ove godine vrlo vrijedne rezultate. Gospodine Matiću, zanima me koji su sve sportovi u igri, odnosno o kojim sportovima možemo pričati? Pa možemo pričati prije svega o atletici, plivanju, stolnom tenisu, tenisu kolicima za osobe s invaliditetom, bočanju, dresornom jahanju, ima jedan čitav streljaštvu na posljednju streljaštvu. Tako je. Mi smo ove godine 15 paraolimpijskih sportova. Tako je. Mi smo ove godine, samo da kažem, osvojili srebrnu medalju u dresornom jahanju u Velikoj Britaniji u srpnju ove godine. Naš jahač Slaven Hudina. Na Europskom prvenstvu u streljaštvu za osobe s invaliditetom u Njemačkoj, isto u srpnju, smo osvojili ekipnu brončanu medalju, pojedinačnu srebrnu i zlatnu medalju. Čak naš strelac koji je osvojio zlatnu medalju srušio je i svjetski rekord. U Sao Paulu na svjetskom prvenstvu u atletici za slijepe i slabovidne Marija Iveković je srušila svjetski rekord u troskoku za slabovidne atletičarke. Marija Mikulić je osvojila brončanu medalju. Prošle godine Marija Iveković je također bila svjetska prvakinja, Vedran Lozana svjetski prvak, Mihovil Španja je bio treći na svijetu u plivanju u Južnoafričkoj Republici na svjetskom prvenstvu. Prošle godine je jedna od najuspješnijih godina u paraolimpijskom pokretu Hrvatske, gdje su naši sportaši osvojili preko 170 medalja, a najsjajnije su bile ove tri, što sam rekao. Mi redovito održavamo državna prvenstva na kojem sudjeluju... Ali uskoro je i Peking. Pa mi se spremamo, evo upravo smo danas već započeli i konkretizirali već neka imena u svezi odlaska naše paraolimpijske reprezentacije sljedeće godine u Pekingu. 10. rujna počinju paraolimpijske igre iduće godine i nadamo se da će biti to jedna od najbrojnijih reprezentacija, mislim hrvatske reprezentacije do sada
Mi smo prvo smo medalju osvojili u Barceloni, brončana medalja, kad je bilo samo naših 6 sportaša na tim paralimpijskim igrama. A već sljedeće godine očekujemo, bit ćemo skromni, pa reći recimo 40-ak sportaša. Moram vas pitati prije nego što krenem, jer me zanima vaš razvojni program. Naši gledatelji gledaju ovu emisiju i sad neko želi da se bavi sportom i ima iste, ajmo reći, želje, plivanje, streljaštvo, što ste već spomenuli, jahanje, to sve. Kome i kako da se obrati? Odnosno gdje? Pa mi imamo naše udruge i sportske saveze koje djeluju na lokalnoj razini. Ovdje u Zagrebu je Zagrebački športski savez invalida sa svojih preko 80 članica. Dakle, treba se javiti u lokalnu zajednicu. Da, Crnojezerska 20, ovi u Zagrebu, a za Paralimpijski odbor imamo broj telefona ili Hrvatski paralimpijski odbor Zinke Kunc 3A i mi uglavnom onda i vidimo, ocjenjujemo, naši stručni ljudi trebaju ocijeniti za koje sportove se može neko sa invaliditetom baviti, a ovo što je Darko rekao, mi danas smo počeli, nismo danas počeli, nego paralimpijski program počinje nakon Atene je krenuo. Pripreme su morale krenuti. Da, pripreme, odnosno paralimpijski program koji traje iz godine u godinu. Tako. I mi smo danas došli do jedne razine od 43 potencijalna paralimpijska kandidata, što nikada u povijesti nismo imali. Sa ovim svim značajnim rezultatima, vrhunskim rezultatima koji su ostvareni, možemo očekivati da će nam biti vrlo plodonosne paralimpijske igre u Pekingu. Jasno da nam je za to potrebno dosta sredstava, ali puno truda i puno entuzijazma je utrošeno od strane sportaša i stručnih djelatnika i svih u ove rezultate do sada postignute i vjerujem da ćemo to kapitalizirati na paralimpijskim igrama, a jasno i da trebamo ostvariti i sredstva za nastup tamo i pripremu. Evo, zanima me, obzirom da imam čast da mi je i glasnogovornik i predsjednik Paralimpijskog odbora u studiju, svaki odbor ima neki svoj zacrtani plan. Pa koji su vaši planovi? Osim naravno Koreje i nadam se Pekinga, ispričavam se. Nadam se, dakle, medaljama koje ćete sigurno dobiti. Evo, imate velik broj natjecatelja, ni sami ne znate koga sve poslati. Kakvi su vaši razvojni planovi? Dobro, koga trebamo poslati. Ja samo dozvolim Ratko, da vam se zahvalim što ste nam omogućili vaše dragocjeno vrijeme, da na vašoj televiziji upoznamo vaše gledatelje sa aktivnostima ovih vrijednih i nada sve sportaša koji su doista sportaši, a koji se nažalost u mnogim našim medijima prije svega tretiraju kao osobe s invaliditetom, pa tek onda ostalo. Naprotiv, oni su prije svega sportaši. Jasno, i naša želja da ih tako tretira i šira javnost i šira okruženje. Pa vam se još jedan put zahvaljujem što ste nam omogućili da na vašoj televiziji progovorimo o tim problemima. Evo, ja sam sigurna da svi vaši sportaši, kad bi se išla natjecati u bilo kojem sportu, da bi me sigurno pobjedili, jer sam totalni antitalenat za bilo koje sportove. Stoga smatram da uistinu, sami ste rekli, da prije svega trebamo govoriti o sportašima. Tako je. Samo da kažem, možda gledatelji ne znaju. Sustav paralimpijskih igara i oni koji steknu pravo nastupa na paralimpijske igre prolaze totalno isti kvalifikacijski proces kao i svaki drugi sportaši koji sudjeluju na olimpijskim igrama. Oni su i u zakonu izjednačeni. Dakle, olimpijski kandidati, olimpijci i paralimpijci. Ne moram reći koji je sve napor doći do toga. Znači, kvaliteta jednog sudionika paralimpijskih igara i kvaliteta vrhunskog sportaša. On treba uložiti isto toliko i vremena i volje i stručnog rada kao i svaki drugi sportaš, možda čak i više. Jer elaborati govore da sportaš s invaliditetom mora najmanje 17 do 20 sati tjedno trenirati da bi ostvario koliko toliko značajne međunarodne uspjehe. Znači, to je samo koliko truda, volje i entuzijazma moraju ti ljudi ulagati u svoj rad, u samog sebe da bi ostvarili hvale vrijedne rezultate. Evo, pri kraju smo našeg razgovora. Poruka možda našim gledateljima i vašim sportašima?
Pa možda mi opisujemo. Možda bi bilo dobro i ja se dođemo. nadam da i snimi se neko od natjecanje paraolimpijaca, a možda i paraolimpijske igre i bit će mogućnosti ovoga prenosa, pa da se i uživo vidi sve ono što postižu sportaši sa invaliditetom. Evo, bit će nam zadovoljstvo, samo nam javite kad i gdje i naša kamera će doći. Sigurno će. Ja vam se zahvaljujem. Meni preostaje samo da vas zadržim za riječ. Obećanje ćemo ispuniti. U Hvala vam svakom lijepo. slučaju, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vam. Cijenjeni gledatelji, došli smo do kraja još jedne svakodnevnice. Prije svega htjela bi se uputiti